Teško je reći koje mjesto mi je najljepše, jer ja volim istorijska mjesta, ali za Trunčicu ću izdvojiti ovo mjesto. Zove se Asos. Ovo je arheološki ostatak tog originalnog grada, ali dole i turistički deo je fantastičan. Potpuno je drugačiji i veliko je mjesto. Na ulazu u grad smo također posjetili oltar Zevsa. Legenda kaže da je Zevs odatle posmatrao Trojanski rat. Ima mnogo lijepih pričica što se tiče istorije, a interesantno je da je u Asosu živeo i Aristotel. Ovdje se i oženio pre nego što je bio u službi Aleksandra Velikog. Uživajte! Mačkica je glavni čuvar. Ima šare kao Big Manka. Pozdrav iz Asosa!